Gošća dnevnika je odvjetnica Jadranka Sloković. Gospođo Sloković, dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer. Označava li u stvari presuda Haradinaju pravni i politički poraz Carle Del Ponte? Pa u svakom slučaju radi se o pravnom porazu koji zapravo još nije konačan obzirom da se radi o prvostupanjskoj presudi, pa ćemo vidjeti kakav će biti ishod drugostupanjske, ali sigurno da ta njena cijela tužiteljska koncepcija ovih zadnjih optužnica je bila potpuno krivo postavljena, a s druge strane doista se nameće pitanje da li je i tužiteljstvo na taj način izgubilo svoj kredibilitet, i to vrlo ozbiljno, i da to ima određene političke implikacije. Možemo li sad nakon svega nekako reći i zaključiti da je Carla Del Ponte u stvari bila u konačnici politička tužiteljica? Pa, na izvjestan način da. Ona je u svakom slučaju operativno provodila tezu o podjeli krivnje i podjeli odgovornosti za rat između država u bivšoj Jugoslaviji. To se pokazalo na taj način što je zapravo optužila kroz udruženi zločinački poduhvat sve političku i vojnu elitu svih država, da je zapravo sve te režime ona označila na izvjestan način zločinačkima. Te koncepcije su u potpunosti propale, ali dakle njena tendencija je bila dakle da se napravi jedna ravnoteža krivnje i da na taj način zapravo se politički uravnoteži situacija na ovom području. S druge strane, samo da vam kažem, ona je imala i nesrazmjeran politički utjecaj obzirom da se radi samo o jednoj strani u kaznenom postupku. Ona je bila u situaciji da odlučuje o sudbinama država. Znamo kako je Hrvatsku i što je radila sa Hrvatskom vezano za izručenje Gotovine i pronalazak topničkih dnevnika, zaustavljala zapravo pregovore o ulasku u EU. Na taj način je doista odlučivala o stvarima koje su bile puno bitnije i puno veće od ove njene same uloge tužitelja u tribunalu. Da je sud imao tu ulogu, to bi na neki način bilo prihvatljivo, ali kada takvu ulogu sebi uzme jedna osoba, a ona se doista nametnula i politički i nametnula se sudu, to je dovelo do... Evo i odvjetnik Mišetić je rekao i poručio Srbima, ne krivite sud u Hagu nego u Carlu Del Ponte. Dijelite li vi njegovo mišljenje? Apsolutno. Što se tiče presude Gotovini i Markaču, apsolutno. Evo, gospođo Sloković, uskoro će i presuda šestorici Hrvata iz BiH. Prvo pogledajmo prilog, pa ćemo onda prokomentirati. Slobodan Praljak, Jadranko Prlić, Milivoj Petković, Valentin Ćorić, Bruno Stojić i Berislav Pušić u Hag su otišli u travnju 2004. Ne idemo mi gore dokazivati svoju nevinost, nego ćete vi i oni gore i svi morati dokazati moju krivnju. To je optužnica u prvom redu Republici Hrvatskoj, hrvatskom narodu. Tužiteljstvo je šestorku optužilo za zločine počinjene u sklopu famoznog udruženog zločinačkog pothvata, predvođenog bivšim hrvatskim predsjednikom. U optužnici stoji da je cilj bilo etničko čišćenje područja Herceg Bosne, koje su htjeli pripojiti Hrvatskoj. Osim vas, optužnica po imenu spominje Franju Tuđmana, Gojka Šuška, Janka Bobetka i Matu Bobana, kao sudionike u udruženom zločinačkom pothvatu. Na prvom pojavljivanju pred sudskim vijećem u travnju 2006. sva šestorica odbacila su krivnju. Nečasni sude, nisam kriv za djela koja mi se stavljaju na teret. Svjedočilo je više od 250 svjedoka, pregledano preko 10.000 dokumenata. U završnim riječima tužitelji su za Prlića, Stojića, Praljka i Petkovića zatražili 40, za Ćorića 35, a za Pušića 25 godina zatvora. Nadamo se rušenju udruženog zločinačkog pothvata, jer smo tokom 6 godina izvodili niz dokaza i utvrđivali činjenice koje su nepobitne i koje moraju dovesti do rušenja udruženog zločinačkog pothvata. Nepravomoćna presuda mogla bi biti objavljena u siječnju iduće godine. Na privremenoj slobodi presudu čeka 5 optuženika, svi osim Slobodana Praljka koji je sam tražio povratak u haški pritvor. Evo, gospođo Sloković, slijedom ovih aktualnih oslobađajućih presuda, što očekujete, kakva će biti konačna presuda u ovom slučaju? Ali moram reći da zapravo su do sada sve teze i sve optužnice koje su bile podnesene za udruženi zločinački pothvat propale u odnosu na sve nesrpske zapravo režime, tako bi rekla. Jer suđeni su Srbi vezano za genocid u
odnosno vezano za Srebrenicu i vezano za još, mislim da je bila i opsada Sarajeva. Dakle, samo tamo je prošla koncepcija udruženog zločinačkog pothvata i u odnosu na Republiku Srpsku. Sve druge su pale, pa se nadam da će i ova. Drugim riječima, istina je spora, ali dostižna. Ha, nadamo se. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru.